Malo trenutak pozornosti. Ovo je osobito bitno i važno da u ovom trenutku sada, meni je to čast, a mislim da je čast i za jednu župu kao što smo mi imati ovakve ljude. Ima ih među nama puno koji na različite načine služe župi. Ali jednu osobu sam htio večeras namjerno istaknuti ovdje pred svima vama, zato što je, smatram, to osobito zaslužila, a to je gospođa Katica Vrgoč iz Dervišage, koja već 30 godina u našoj župi pjeva, svira i vodi župski zbor. Gospođa Katice, to sve gospođa Katica radi bez ikakve naknade. To je njezina ljubav, to je njezina požrtvovnost i to je njezina predanost. Katice, ovdje je slika Gospe od suza. Danas je zadnja subota u Pleternici, hodočasnički dan. Pleternica je naš dekanat i želimo povezati Kuzmicu, vaše sviranje, vaše pjevanje, vaše vođenje zbora sa našom nebeskom majkom i stavljam vas pod njezinu zaštitu, kao i pod zaštitu Kuzme i Damjana, Svete Katarine i Svete Cecilije. Primite ovaj dar kao znak zahvalnosti. Evo, Katica će nam uputiti jednu riječ. Prije svega hvala svima. Ja se prije svega zahvaljujem mojim roditeljima, mom suprugu koji me trpi da ja svaki puta mogu otići, a zahvaljujem se prije svega 20 ljudi koji stoje ispred mene svake mise, koji me slušaju pozorno i ne bih ovo priznanje sigurno primila da njih, takvih divnih i krasnih ljudi nema. Zato im još jedanput od srca zahvaljujem što su predano dolazili i radili da uveličamo ovo naše 50-godišnje slavlje. Nadam se da će i dalje biti tako. Hvala puno. Ja sad moram nastupiti kao župnik i onda pozvat vas u zbor. Tražimo nove članove. Dobro? A ovdje je i obitelj Grebeš Ivo i Katica iz Blacka. Ove godine obitelji bio je nedavno susret katoličkih obitelji u Splitsko-Makarskoj nadbiskupiji, gdje je oko 20.000 ljudi došlo sa svojim obiteljima i na taj način htjelo pokazati i crkvi i društvu da je obitelj jako bitna i za društvo i za crkvu. Uzorna obitelj koja živi po kršćanskim načelima, koja je otvorena životu, koja se ne boji života i koja požrtvovno radi za društvo i za crkvu. To je obitelj Grebeš Ive i Katice. 8 djece, za sad 7 unuka i 1 na putu. Hvala vam za vaše svjedočenje obiteljskog života. Primite i vi ovu sliku i neka vas i vašu obitelj prati Božji blagoslov i sve ono dobro koje trebate. Oni su ovo ponizno primili, ponizno ovdje došli, kao i gospođa Katica, pa vas molim još jedan pljesak za sve njih. Hvala župniku, ali svakako najveća hvala je dragom gospodinu koji je otvorio naša srca za ono veliko. Bez njega bilo bi nemoguće sve ovo što smo
i što je iza nas i što smo ostvarili. Kažem, zahvaljujemo Bogu dragome, a onda svakako moje supruzi koja je odlučila i htjela uopće veću obitelj. Znači danas malo je oni koji se odlučuju na dobro, evo, kaže s ove druge strane. Znači, malo samo nešto, kad čovjek otvori srce Gospodinu, moguće je to. Inače, bez Gospodina, vjerujte mi, ni ja ne bi usudio se ili ne bi ušao u ovu avanturu s 8 djece, 4 sina i 4 kćeri, 2 od njih u redu, jedna je već trajni red karmeličanka u Albaniji, 5 godina, jedan je sin također karmeličanin, školuje se u Firenci, znači ostali su manje više svi uspješni i Bogu hvala, hvala i o našoj zajednici župnoj, hvala i župniku i svima. Evo, želim ovu večer da vam ostane u srcu lijepa i dobra kao jedno tajništvo 50 godina naše župe. Hvala lijepo. A mi ćemo nastaviti dalje s programom koji ne traje još dugo. Sljedeća točka su 2 naših župljanina. Jedna djevojčica koja ima, čini mi se, 13 godina i naš župljanin kojeg svi znaju, čini mi se da on ima 27 godina. Njih 2 imaju, ja mislim već skoro da će imati nekakav bend s kojim će nastupat, biti slavni, a večeras prvi put skupa nastupaju ovdje. Pa pozdravite velikim pljeskom našu Miju i Tomislava Banužića.
su najveće dubine, diši vjeru visine, znam da spasitelj je ovdje. Duša svetina, tvoj srce povjerenje, gdje god zovu staj da krene, po morima da hoda. Ti me vodi gdje su najveće dubine, diži vjeru visine, znam da spasitelj je ovdje. Duša svetina, tvoj srce povjerenje, gdje god zoveš daj da krene, po morima da hoda. Ti me vodi gdje su najveće dubine, diši vjeru visine, znam da spasitelj je ovdje. Ime tvoje zazvaću i kada gore izlazi, a u tebi mirna ostaću. O, ja sam, ti si Mija Raguš, može još pljeska, da. I Tomislav Barčić. Jel hoćete još? Ok, još jedna, onda moramo večerat. Raspusti
prosudu tamo, za tebe